Na području općine Bibinje ove godine počeo je funkcionirati novi sustav gospodarenja otpadom. Cilj novog sustava je izbjegavanje penala Europske unije ukoliko se ne dostignu rezultati na koje se Hrvatska obvezala članstvom u Uniji, a to je povećanje odvojeno prikupljenog komunalnog otpada na 50% do 2020. godine. Pa novi sustav gospodarenja otpadom je u biti obveza svake lokalne samouprave, gdje se svaka lokalna samouprava obvezuje da će odvojeno prikupljati otpad i korisne sirovine da će odvajati, a ostatak da se odlaže na deponij. Cilj svega toga je smanjenje miješanog komunalnog otpada, da bi se što manje odlagao otpad, da bi se što više korisne sirovine iskoristili. Od prošle jeseni, od kad smo ušli u prostore bivšeg Polikema, mještani Bibinja imaju gdje odvajati otpad, sve sirovine neopasnog otpada primamo, osim što ne primamo građevinski otpad jer za to nemamo trenutno uvjeta. Općinu Bibinje čeka težak i zahtjevan posao, no u ovoj bi godini njeni stanovnici novim načinom prikupljanja i odlaganja otpada trebali primijetiti napredak u komunalnom standardu. Reakcije mještana su jako pozitivne jer trenutno privremeno reciklažno dvorište i na ruku i moguće je sve viškove svojih sirovina ili otpada korisnog tu odvojiti svakodnevno od 7 do 15 sati i subotom od 8 do 14 sati. Mi smo kao komunalno društvo podijelili besplatne vrećice za razdvajanje papira, za razdvajanje plastike i za razdvajanje tetrapaka. Institucijama smo, kao što je općina, škola, vrtići, podijelili kutije za odvajanje papira, tako da svaki danom smo sve aktivniji na našem području, što pokazuju i količine prikupljenog odvojenog otpada. 90% smo već barkodirali kante, uskoro će krenuti testna faza i nakon toga će mještani imati evidenciju kad smo i mi njihove kante pokupili, točno koji dan, koji sat. Puno će toga biti transparentnije i ja pozivam sve mještane Bibinja da doista se potrude da odvajaju otpad jer će manja količina miješanog komunalnog otpada biti u kantama, samim time i manje ćemo količine odlagati na deponiju. Odvajanje otpada treba postati stil života stanovnika. Vrećice za odvajanje papira, plastike i tetrapaka su besplatno podijeljene mještanima i svake zadnje srijede u mjesecu se skuplja sve ono što mještani odvoje i jako je bitno da tih količina bude što veće jer će sama količina miješanog komunalnog otpada biti manja. Iz općine Bibinje i komunalne tvrtke Bibinjac ističu kako više nema nikakvih opravdanja za nesavjesno ponašanje. Mještani mogu svaki radni dan dovesti sve vrste otpada. Novim će se sustavom gospodarenja otpadom podignuti razina čistoće i urednosti u općini, a povećat će se i količina odvojenog prikupljenog korisnog otpada kako bi se približilo cilju što ga je postavila Europska unija, a na kraju krajeva i očuvao okoliš.